Prevlaka, najjužniji, a možda i najtužniji poluotok u Hrvatskoj, u potpunosti neiskorišten. No ministar unutarnjih poslova najavljuje gradnju pomorskog graničnog prijelaza. Iskoristili bi ovaj prostor i vratili na neki način život ovdje i uz to bi se prigodni sadržaj vezali i to ono sve što u ovom trenutku mogu reći. Sada svi nautičari koji kroz Otranska vrata stižu u Republiku Hrvatsku ne pristaju ni na Prevlaku, ni u Molunat, već tek 20 milja dalje u Cavtatu. To je dakle prvi južni pomorski granični prijelaz Hrvatske, ali i Europske unije. On se ne može, ne smije ovdje zaustaviti, nego ide u Cavtat, tamo je policija i carina, a on se više neće vratiti ovom. Upravo zato županija i općina Konavle išle su s ovakvim prijedlogom. Cilj je oživiti krajnji jug Konavala. Postoji stara kamena obala, postoji već je razvrstana kao lučko područje, županijske lučke uprave, postoji ona formalna infrastruktura, a na terenu postoji takva mogućnost. Iako je Hrvatska tek u postupku rješavanja pitanja Prevlake s Crnom Gorom, dio s graničnim prijelazom nije smetnja. Ovo područje o kojem govorimo već je razvrstano kao lučko područje pod županijskom lučkom upravom koja je na takav način već u ingerenciji. Načelnik općine Konavle u svemu vidi i dobru suradnju s Crnom Gorom. A tu je i susjedna općina Herceg Novi, nije to više pucamo jedni na druge, nego surađiva moramo, susjedi moramo biti, prijatelji ne moramo, ali u nekakvim interesima ljudi se izbliže. Kada će prve lopate na Prevlaku, ne zna se. Odluku donosi više ministarstava. Zna se samo da su na jugu očekivanja velika.